Pozdrav svima, dragi dobri ljudi. Jednu misao koju želim podijeliti sa vama je koliko je lijepo i nažalost ne prečesto da roditelj upućuje na nešto što mu se ne sviđa na njegovom djetetu, ali ne želi vidjeti koliko je on sam povezan sa posljedicama nekog ponašanja na svom djetetu koje mu se ne sviđa. I prekrasno je vidjeti kada ima roditelja koji žele to čuti i koji žele takvu neku situaciju, dakle posljedicu svog ponašanja koja je kreirala nešto u djetetu što mu se ne sviđa, neko ponašanje, koji žele čuti samokritično pogrešku i krenuti put promjene sebe kako bi riješili uzrok te posljedice na djetetu. Nažalost, to nije redovito tako, ali ovim putem želim poslati apel svima koji imaju djecu da prvo promisle ako im se nešto ne sviđa u djetetovom ponašanju, djetetu odrasle ili dječje dobi, kao i u odnosu sa svojim djetetom odrasle ili dječje dobi, da prvo sebe zapitaju koliko sam ja kao roditelj tome kumovao, odnosno kumovala. I da s te točke gledišta pozovu dijete na iskren razgovor te da imaju snage čuti istinu ukoliko ju uopće dijete zna do kraja izartikulirati, a ukoliko ne zna, da se pomogne djetetu da izrazi nešto što očito nije znalo izraziti pravovremeno, pa se kasnije nataložilo u neke možda već i karakterne formirane osobine koje otežavaju zdrav odnos. No mi smo roditelji odgovorni da zdravo postavimo stvari u odgoju s djecom, a ne djeca. Dakle, ako se dijete ponaša neprimjereno jer nisu zdravo postavljene stvari u ozračju u kojem je odrastalo ili u našem odnosu s njim, to nije odgovornost djeteta. Neovisno o tome, naravno, što u odrasloj dobi svatko treba preuzeti odgovornost i ne prebacivati odgovornost na svoje roditelje. Ali evo, ovo je baš apel roditeljima da prije nego što prstom upru u dijete, prvo u ogledalu, prstom upru u ogledalo.